nešto što smo dogovorili, ja bih rekao da je to umjetna podloga koja će doći na pomoćni teren koji je vrlo bitan za trening svih uzrasta naše maratone, tako da evo, ono što mi imamo kao obvezno, to je da ćemo uskoro raspisati natječaj za izgradnju istočne tribine koja je u stvari uvjet da dobijemo dimenziju pomoćnog terena. Razgovarali smo o rasvjeti da bi normalno trebala ići i ja sam sigurno da će ići, bez obzira s koje strane. Sigurno da imamo zajedničkih internetskih točaka, to je i umjetne trave, vidjeli ste da radimo projekt za prvoligaše. Žao mi je što nije Marsonija drugoligaš, da još može dobiti više sredstava, ali ćemo sve napraviti oko umjetne trave, oko pomoćnog igrališta, oko reflektora, razgovarat ću i sa Manđom i sa Olićem, sigurno i oni zaslužuju, a sigurno u ovoj dobroj atmosferi gdje moramo zajedno, zajednički napraviti taj projekt, da će biti na dobrobit građana Slavonskog Broda. Ono što je u planu, a to je izgradnja, znači, VIP tribine, znači još praktično dvije zgrade kao što je Kajakanu klub. Jedna bi bila između Kajakanu kluba i ove stare tribine i druga bi bila od stare tribine zapadno, znači prema Brođanci, i onda bi to bio u stvari onaj pravi izgled stadiona. Pa evo, u ovih dana ćemo vidjeti šta to košta, koliko to košta, jer bez cifre koja se treba donijeti, da li trebamo vidjeti šta treba, sigurno da će predsjednik Dubravko Galović donijeti sve te papire i da ćemo vidjeti da ćemo na izvršnom odboru razgovarati kolika je potreba, koliko kvadrata umjetne trave, reflektori, ajmo napraviti jednu procjenu pa ćemo sigurno od srca pomoći Marsoni. Za sad smo rekli istočna tribina, poslije toga najvjerojatnije zapadna, tako da zatvorimo taj krug, da stadion bude dobije nekakve konture. Sjevernu tribinu imamo, razmišljamo samo da možda na nju, da je malo dotjeramo i da na nju postavimo isto sjedalice, tako da ona bude za sjedenje, tako da bi na taj način u stvari dobilo najpotreban broj sjedalica koji treba imati jedan klub koji je spreman za drugu, a u budućnosti za prvu ligu. Moramo odigrati tu utakmicu Liga nacija, sigurno da je vrlo bitna utakmica za nas. Stadion je rasprodan, što je prije svega najvažnija stavka, znači da svi navijači iz cijele Hrvatske će doći na Maksimir i nadam se da ćemo u budućnosti imati i bolje uvjete za sve naše navijače, a i da će političari, što su obećali u završnicama svjetskog prvenstva, da će to i bistiniti. Volio bih da iduće dvije godine bude jedan lijep i skromni stadion,